maminog lica vesel čita sreća. Kuća je od jutros puna svježeg cvijeća. 8. mart je danas, pa neka svi znaju kako deca majci Frane čestitaju. Malih nogu o tebi brine, svaki tvoj korak pomno prati, čekaj čezne da sunce skine i tiho je šapno drga mati. Od prvog dana za tebe dišem, štitim te i čuvam.